dođi duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme, reče Isus Nikodemu, treba da se rodite nanovo, odozgor. Vjetar puše gdje hoće, čuješ mu šum, a ne znaš odakle dolazi i kamo ide. Tako je sa svakim koji je rođen od duha. Upita ga Nikodem, kako se to može zbiti? Odgovori mu Isus, ti si učitelj u Izraelu, pa da to ne razumiješ. Zaista, zaista kažem ti, govorimo što znamo, svjedočimo za ono što vidjesmo, ali svjedočanstva našega ne primate. Ako vam rekoh zemaljsko, pa ne vjerujete, kako ćete vjerovati kad vam budem govorio nebesko? Nitko nije uzašao na nebo, doli onaj koji siđe s neba, sin čovječi. I kao što je Mojsije podigao zmiju u pustinji, tako ima biti podignut sin čovječi, da svaki koji vjeruje u njemu ima život vječni. Pani Bo, smo Maši i smo Mašice. Evo, opet smo zajedno pod još jednom smo. I današnji evanđeos i odloma donosi nam dijalog između Isusa i Nikodema. I znamo da je Nikodem bio učen, bio je dobar čovjek, bio je dobar i poznavaoc židovskog zakona. I on dolazi Isusu da bi ispunio neke praznine koje mu nisu baš bile dovoljno jasne. I možemo zato reći za Nikodema da je bio na pola puta do same istine. Zašto? Pa on je vjerovao da je Isus Mesija po njegovim djelima, po njegovim čudesima. Zato što nitko ne može činiti takva djela i takva čudesa, a on sam Bo nije s tim čovjekom. No, Nikodem je imao i tu jednu poteškoću. Ta poteškoća javila se onog trenutka kada Isus njemu govori da je potrebno u životu roditi se iz vode i duha svetog. Problem je što Nikodem zapravo ne pomišlja na to ako je potreban taj Božji zahvat u životu svakog čovjeka. Znamo da smo svi u svome životu, vjerujem, primili krštenje, primili smo i sakramenat svete potvrde, primili smo i ostale neke druge sakramente i po njima smo postali Božja djeca, članovice. Dobili smo novu priliku, dobili smo novi početak, dobili smo zapravo priliku za život sa samim živim Bogom. I taj novi početak ili novi odnos s Gospodinom, on se poneprije vidi u odnosu naše duha, naše nutrine prema samom Bogu. I upravo tu je, možemo reći, najveći Nikodemov problem. On nije poznavao taj duhovni život čovjeka. Bio je previše usmjeren na one vanjske znakove, na onaj vanjski zakon. I nije li to upravo bio problem svih pismoznanaca i poznavatelja zakona u ono Isusovo vrijeme? Nije li to upravo problem možda i nama danas? I ono što je Nikodem primijetio jest da upravo to samo izvanjsko ispunjavanje
Božje zakona ne može do raja upotpuniti. Ne može mu dati tu cjelinu. A upravo to je Nikodem želio od Isusa. Želio je postići tu puninu svoje vjere. Dragi prijatelji, evo dopustimo da se upravo taj Božji zahvat dovodi i u našemu životu. Tražimo upravo dublji smisao Božji zakona i Božji zapovjedi. A taj dublji smisao jest sama ljubav. Samo Božja ljubav može nam dati upravo tu puninu u našemu životu i ponovno nas roditi iz vode i Duha Svetoga. Ako vam se svidio naš video, lajkajte, podijelite drugima, ostavite koji komentar. Svako vam dobro i Božji blagoslov.